Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme Isus zareda obilaziti gradom i selom, propovjedajući i navješćujući Evanđelje o kraljevstvu Božjem. Bila su s njim dvanaestorica i neke žene koje bijahu izliječene od zlih duhova i bolesti. Marija zvana Magdalena, iz koje bijaše izgnao 7 đavola, zatim Ivana, žena Herodova upravitelja Huze, Suzana i mnoge druge. One su im posluživale od svojih dobara. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmokvaši. Marija Magdalena, Suzana, Ivana. To su imena žena koje su nasljedovale Isusa i koje evanđelist Luka navodi u današnjem evanđelju. Kao prvo, iz toga možemo zaključiti da je prisutnost žena nešto dobro, nešto važno, nešto što je Isus jako želio. Drugo što možemo vidjeti u današnjem evanđelju je spominjanje imena žena. Dakle, one nisu bile nekakva grupa, one nisu bile tamo neke koje su se vrtile oko Isusa ili nešto slično, nego je evanđelistu bilo važno spomenuti imena. Što to znači? To znači identitet. To znači da su te žene imale svoju osobnu povijest. A kakva je to bila povijest? Pa kaže se u evanđelju da ih je oslobodio od zlih duhova i od bolesti. Znači da je to bila jedna osobna povijest kušnji, bolesti, pa i zla. Isus je nastupio u njihovim životima kao osloboditelj, kao onaj koji im je konačno donio pravi mir. I naravno, Suzana, Ivana i Marija Magdalene bile su zahvalne. Iz te zahvalnosti koja je potpuno ispunjavala njihovo srce, u kojem nisu imale dvojbe ko je njihov osloboditelj, ko je njihov kralj, one su odlučile služiti Isusu, nasljedovati ga i vratiti mu pa makar nešto od onoga što je on njima dao. Dakle, ako želimo biti ubrojeni u broj Isusovih učenika, važno je znati da imamo svoje ime, da nismo nekakav broj. Važno je isto tako znati da imamo svoju osobnu povijest i važno je navraćati se od vremena do vremena u tu osobnu povijest i dobro se sjetiti trenutaka kada nas je Isus oslobodio, kada nam je pomogao. Iz toga se rađa jedna zahvalnost i mi postajemo zahvalni nasljedovatelji Isusa. Pratite nas i dalje, pratite pod smokvom, pratite sve ono što činimo, savjetujte nas, ako treba kritizirajte, dijelite nas, pratite nas osobitom molitvom. Božji blagoslov.